Oldtimer u oldtimeru. Tako nekako bi mogao oglasiti radni naziv ove epizode. Atraktivna priroda, atraktivna hrana, atraktivne utrke. Kad je već sve tako atraktivno, onda moraju biti i vozila na manifestaciji. Super dani vani, kakva vozila i što će se dešavati, reći će nam gospođa Tatjana Kušić, kao i uvijek iz grada Vrbovskog. Lijep pozdrav, Tatjana. Lijep pozdrav i vama. Dakle, drugog dana manifestacije Super dani vani posvetili smo revijalnoj utrci oldtimera. Naime, ugostit ćemo oldtimer klubove iz različitih dijelova Republike Hrvatske. Očekujemo oko 100-tinjak vozila različitih vrsta i tehničkih karakteristika. Dakle, revijom starodobnih vozila svakako ćemo evocirati one uspomene nešto starije generacije naše populacije, međutim isto tako mlađe ćemo upoznati sa tehničkom baštinom koju njegujemo i čuvamo. Mogu samo reći još da će okupljanje biti u 11 sati u centru grada Vrbovskog na tržnici, potom ćemo održati jedan revijalni krug kroz sam centar grada, a potom će naša vozila biti ostatak dana izložena ovdje u Kamačniku. Naravno, naši posjetioci moći će komunicirati sa vlasnicima, moći će se fotografirati, a moći će i sudjelovati u nagradnoj igri koju ćemo za njih osmisliti. Kao i svakog dana manifestacije, posjetiocima će biti dostupno da uživaju u razgledanju kanjona, kupnji autohtonih domaćih proizvoda, suvenira, a isto tako u bogatoj gastronomskoj ponudi Bistroa Kamačnik, kao i u Luna Parku. Biće tu puno iskusnih vozača, puno vlasnika ovakvih i jednako lijepih i ljepših oldtimera. Red je da upoznamo jednog od njih. Vama hvala. Hvala i vama. Vidimo se u Vrbovskom. A na super danima sudjelovat će i gospodin Sergio Vozila, odnosno vozit će ovog prekrasnog oldtimera iza naših leđa. Gospodine Vozila, lijep pozdrav. Pozdrav. Da čujemo ovaj ljepotan, koje godište, sve njegove performanse, molim vas ukratko. Ovaj oldtimer je jedini u Hrvatskoj, uvezen iz Londona, iz Engleske. Model je GBA Falcon, pandan Morganu, i 500 komada je napravljeno u svijetu. Auto je potpuno ispravan, 100 konjskih snaga, ima renoviran kompletno i nadam se da će poslužiti. I bit će praznik za oči, jel tako, svima koji dođu na manifestacije? Nadam se da da. Možda još samo ukratko, doći će vaše kolege, naravno član ste Oldtimer kluba Rijeka, ali tako? Vidjet ćemo i razne druge modele. Biće i razne drugih modela, i sportskih automobila i klasičnih oldtimeraša. Moći će ih se razgledati, hoće li se moći sjesti u njih? Moći će se i besplatno i vozi se u njima kao suvozač, tako mi to na taj način organiziramo za posjetioce i gledalce. Odlično, onda će biti doista jedan pravi doživljaj za sve ljubitelje, pogotovo ovakvih starijih automobila. Vama hvala na ovom razgovoru. Hvala vama. Toliko, poštovani gledatelji, lijep pozdrav.